U znak sjećanja na 8. mart 1857. godine, kada su radnice iz tekstilne industrije izašle na ulice zbog loših uslova rada i niskih plaća, danas se obilježava Međunarodni dan žena. Ulice Sarajeva danas odišu cvijećem, a mogu se kupiti i drugi pokloni koji su tu kako bi obredovali žene, majke, djevojke, prijateljice, pripadnice ljepšeg spola. Pogledajte kako je bilo danas na glavnoj sarajevskoj šetnici. Čestitam svim ženama cijelog svijeta 8. mart i želim da još više prava imaju i da u vlasti što više budu. Ja mislim da nam bilo bolje onda. Ma gledajte, to treba biti samo simbolično. Važno je da se žena educira, usmjeri, a poklon možete i sutra i preko sutra, dovoljno je jedna ruža da se žena osjeća fino. Ja sam inače bila autorca zakona o jednakosti spolova i u toj varijanti ja se trudim da žena s 365 dana bude ono što jest, a ne samo jedan dan. Ja sam jutro s čerki iz svoje supruzi dao u novcu i neka one uzme sebi. Cvijeće ne znam, možda ću sad uzeti usput. Postane na poslu. Pa ne mislim, mislim da je svaki dan ovaj dan za žene. Tako da, ako slavimo jedan dan, znači svi smo ostali, jel, manje bitni, manje vrijedni, mislim da to nije tako. Ne slavim, stvarno. Svima koji slave čestita, mislim da trebaju svaki dan da se osjećaju lijepo, da dobijaju poklone, i muškarci malo bolje se ponašaju prema ženama i država. Hvala vam lijepa, nekom bude sretno za mnogo godine, još ljepše da mi budite. Ovo ovdje što vidim ja u Titovu, to je retko, bio sam na Malin dvoru, ali ovdje svaka žena, cura, ovo to, nosu poklone, cveća, sve moguće, nekom bude sretno za mnogo godine da dočekate zdravi i živi, još bolje da živimo da Bog da. Hvala vam lijepa. Se prodaje, 7. mart je bio puno bolje od 8. malo nas je i kiša danas zeznula. Ali sve u svemu dobro je. Par buketića, evo još ima. Da vam kažem, dosta je bilo i djece i muškaraca i dama koje su kupovale, ali eto, sve u svemu. Pa dobro, kakva situacija, dobro, znaš. Polako, lagano idi, polako idi. Nije kao prije, normalno, ništa nije kao prije, ali idi. Maruža, nekad i malo, ali gdje, to je tu. Ma idi sve ponovno. Tri marke, nije krafa ruže, vi često uzmate, sigurno, Maja. Ja ovako smunim, će kupci. Biće krampono ruže, znaš, s vama sreća pravdi, s njim ženama na svijetu, sve najljepši, sve što je Bog da zaželi i Bog im dao.